Pozdrav ljudi, dobrodošli u ovaj video. Evo, danas ćemo testirati najbolje burgere u mom gradu. Gdje kute lijepo, kuda su se lijepo nalaze burgeri. Pecilog junetina, krastavac, luk, umak klasik, zirana salata, krompirići naravno. Evo, možemo krenuti biti sa samim, biti s prvavanje, da otvorimo biti burgeri. Kutice, klasijski. Evo, možete vidjeti kako biti izgledao unutra kutija, ako lijepo. Evo, da vam biti pokažem jedan biti burgera. Uuu, ako se očeš i majka burgera. Da pokažem ovom video. Vidite kako biti izgledao taj burger. Nice. Spriza, evo, ovako koliko je to, ako je to umak, to je stvarno sočno i jaj. Evo, prvo da probamo. Evo da vidite kako izgleda biti izbliza. Sam krupirići, evo, ovako izgledao. I umak, evo, da probamo ovak prvo jedan krupirić kako je biti je. Ovo je, ovo je strašno. Hrskavi su, biti krupirići se oko hrskavi, imaju soli unutra, stvarno je bat puno, stvarno nemam stvarno reći kada se stvarno ovo, jako su fini. Probamo umak, išao sam umakom. Biti se testiramo i sa samim umakom, neki domaći umak. Da probamo ga malo, evo da vidite u biti kakav je iznutra, evo da vidite, evo da vidite kakav je u biti sam doma, da pokažem malo zbliza, vidite. Oh my god. Ovo je strašno. Uvak je samo bez bez reći samo. Are you sure about that? I ovo je. Evo te, ovo trebate samo probati. Idemo sa samim burgerom, znači da ćemo se ovako filmati ovo kaj unutra. I da probamo ovako, evo ovako. Vidite kako izgleda ovako. Samo ne vidim pecivo jako mekano. Evo da vam vidite pokažem kako i unutra izgleda. Evo da vidite odmah. Oh my god, ljubljena. Evo da vidite odmah unutra kako je. Ovo je strašno. Da probamo. Da probamo kakav je sam opus unutra. Sam uvjera. This is a tasty burger. You are so fine. What a perfume. My mom always said life was like a box of chocolates. Oh. Where did you talk about that? Fino! Evo na moji, evo je isti drugi burger, kakav je. Evo možete vidjeti, evo, kakav je isto. Pecilo, fenomenalno, pečemo, vidi se. Umak se, evo, evo da vidite, evo, iznutra. Pokažemo ga iznutra. Oh my god. Pokažem sa svim mogući san da vidite kako biti to zgledati burger. Zbliza. Malo ćemo se igrati. Malo umak, malo ovo. Ide promo. Budete se malo vraćati. Evo moj klik unutra. Ište
izprobavali. Čemo to malo sa strane. I da, verimo samo ocenu ovog tiga burgera. Evo, samo biti ocenu koju ću dati za ovog burgera. Čista desetka, nema kakve primjedbe. Pa evo, ako ste u Varaždinu, isprobajte te burgere. Ako vam se ljudi sviđa ovaj video, nabacite vam veliki like, komentirajte, dijelite i vidimo se nekog video. Ćao!